Kakva bi to priča bila bez Ogulina, zavičaja bajke? U drugoj epizodi očekuje nas Sabina Gvozdić, pripovjedačica, turistička voditeljica i spikerica, poznata i pod svojim umjetničkim indijanskim imenom Živa riječ. Bila je jednom jedna mala djevojčica i mama joj je splela crvenu kapicu, a imala je i crveni ogrtač i zato su je zvali Crven kapica. Jednog dana mama joj je rekla: ajde ti odnesi baki košaru sa hranom. I tako ona krenula na put i išla, ali je smetnula s uma što joj je mama rekla da ne skreće s puta, a išla je ovim putem. I tik tu iza bunkera kojeg vidimo čekao ju je strašni vuk. Znate kako se kaže, narod bez bajke je ko dijete bez majke. Imamo Stari grad, Ogulin naravno. Tik uz njega smješteno je nešto sasvim novo, jedna mala škrinjica s blagom koju zovemo Ivanina kuća bajki. Ali sama infrastruktura u nekom mjestu daje krnji doživljaj. Kartu čitaj, ali seljaka pitaj. I uvijek nađeš tog jednog seljaka koji zna sve, gdje je svaka rupa u tom mjestu. Pronađite entuzijaste. Dajte im neka sredstva, organizirajte im radionice, pripovijedanje, pogurajte ih i onda će oni dalje nastaviti sami. I ove godine nam je 14. Ogulinski festival bajke koji se održava svake godine drugi vikend u 6. mjesecu. Sva produkcija vrhunska, hrvatska, za djecu od pripovjedačke, kazališne, lutkarske, više manje je u to vrijeme u ta 3 dana u Ogulinu. Nemojte samo prošetati gradom i otići praznih ruku. Odite vrećom, punom priča i doživljaja iz Ogulina zavičaja bajke.